Poslije ovoga svega mi imamo jedino pravo i pred Bogom i pred narodom, a to je na samoobranu i nikako drugačije. Ovo danas je samo naš prvi odgovor i mi nećemo stati. Mi ćemo ići do pobjede jer znamo tko je uz nas i sigurni smo da ćemo pobijediti. Vjerujemo u sebe i u moć svojih odluka. Trgnimo se iz iluzije. Vjerovanje u sebe je poluga koja može pokrenuti cijeli svijet u smjeru u kojem mi to želimo. Koji traže obrazloženje za mjere, nema da ne govorimo. Njih se proganja u svim profesijama, od liječničke, svećeničke, učiteljske, policijske, vojne. Sve su pripreme napravljene i za progon naroda iz njegove zemlje. Šutnjom i našom ravnodušnošću ubijaju nam stotine tisuća djece u zadnjih 40 godina. Mi šutimo i vrijeme je došlo da su došli i po ostalu djecu koja nisu ubijena. Ovdje danas ne pozivam na neke konkretne mjere, nego samo na jedno, da idemo u otpor i nema druge. Dalmacija!